Iako je područje Babinskog sliva i planine Tvrtkovac prostornim planom grada Zenice za period 2016-2036 označeno kao budući park prirode, što je planirano i strategijom razvoja grada Zenice kao i akcionim planom za zeleni grad Zenicu, na realizaciju ove inicijative još uvijek se čeka. Prepoznati značaj zaštite prirodnih resursa i podržati građanske inicijative koje doprinose razvoju lokalne zajednice, zadatak je institucija i vlasti. Da prirodu treba zaštititi i sačuvati je za buduće generacije, stav je građana Zenice, koji su česti posjetioci kako smetova, tako i ostalih lokacija budućeg parka prirode. Čuo sam za tu inicijativu i apsolutno je podržavam, jer to je nekakav jedini način da se kroz nekakav pravni osnov ovdje uvede neki red. Jer svjedoci smo da ovo sad je prilično nered, prilično radi ko šta hoće, kako hoće, prlja, ostavlja smeće, što je iskreno neoprostivo. Nadam se da ćemo se svi uključiti u tu inicijativu i da ćemo čuvati našu prirodu, jer zaista ovo je bogatstvo koje malo ko ima. Kad pogledamo, evo vidite i sami i brda i prirodu, i ovdje kad uđete ljeti, to je zaista prelijepo.